Najznačajnija manifestacija Koprivničko-križevačke županije je posvećena promociji proizvodnje voća i voćnih prerađevina, Dan voća, unatoč epidemiji koronavirusa održana u svom 22. izdanju. Na Trgu Svetog Jurija u Đurđevcu predstavilo se više predstavnika OPG-ova, udruga domaćih radinosti i obrazovnih ustanova, njih ukupno 51, a štandove su posebice krasili raznobojni jesenski plodovi, jabuke, kruške, bundeve, kesteni, orašasti plodovi te domaći proizvodi. Ono na što smo mi ponosni, to je upravo broj OPG-ova i proizvodnje koji se odvija već tradicionalno na području Đurđevačke Podravine. Jasno da svaka županijska manifestacija je nama iznimno bitna, a ova sa tradicijom od 22 godine ima svoju punu puninu, dakle pokazuje svoju svrhu i ovaj jedan dan u godini svi OPG-ovi, proizvođači voća, povrća ovdje dolaze, izlažu svoje proizvode i svjedočimo svake godine sve većem broju i površina, ali i proizvođača na području naše županije. Dan voća godinama želi zadržati kontinuitet u promociji poljoprivredne proizvodnje, proizvodnje voća i voćnih prerađevina, a ujedno i proizvođača voća i prerađevina na bazi voća iz Podravine i Prigorja. Imamo svoj voćnjak gdje imamo jabuke i imamo, danas predstavljamo jabuke, voće, povrće i imamo sok prirodni od 100% jabuke. Pripremili smo ono od naših proizvoda što inače imamo, to je nekoliko sorti jabuka. Ovaj puta smo donijeli Pinovu, Ajdarec, Zlatni, Delišes i Gloster. Donijeli smo naše sokove hladno prešane bez dodanih vode, šećera i konzervansa i voćni ocat od jabuke. Naši voćnjaci su u Novigradu Podravskom na 10 hektara. Proizvodimo trešnju, višnju, breskvu, nektarinu, jabuku i imamo ekološki nasad lješnjaka koji je sad na početku iduće godine bi trebao biti ozbiljniji urod. Imamo ove naše proizvode kao dodanu vrijednost i ono što s posebnim ponosom možemo reći da smo dobavljači u šemi školskog voća u našoj županiji. Za vrijeme epidemije koronavirusa voćari bilježe veću potražnju domaćih proizvoda. Osobito u ono vrijeme kad je bilo sve zatvoreno, mi smo imali mogućnost dobavljati ljudima na kućni prag, imali smo mogućnosti izlaziti iz naše općine, iz našega sela i tada se doista vidjelo da mi mali proizvođači koji se na brzaka možemo preorijentirati, organizirati i možemo jako puno toga napraviti. Imali smo baš puno izlaza i voća i povrća i prvenstveno jabuke. Jesu li kupci zapravo počeli cijeniti domaće? Pa jesu. Vjerujem da jesu. Ovo doba korone, da. Glavni organizator Dana voća je Koprivničko-križevačka županija, na čijem se području pod voćarskom proizvodnjom nalazi 1155 hektara. Županija 18 godina uzastopno subvencionira podizanje višegodišnjih nasada, te je u periodu od 2003. do 2020. zasađeno novih 493 hektara voćnjaka i 125 hektara vinograda. Poticanje domaće proizvodnje naših OPG-ova za voćarstvo je vrlo bitno i županija to podržava i financiranjem sadnje trajnih nasada, isto tako i održavanjem znanstvenih skupova, ali i kroz školsku šemu, tako da potenciramo domaću proizvodnju, isto tako gledamo da se otkupe domaći proizvodi, a da djeca u školama dobe kvalitetan i dobar zdravi obrok. Uz kulturno-umjetnički program proglašeni su i najljepše uređeni izlagački prostori koje je odabrao stručni žiri. Prvu nagradu osvojio je OPG Lasić iz Carevdara, drugu OPG Matica iz Đurđevca, a treću OPG Kosec iz Kunovec Brega. Manifestacija je održana uz pridržavanje svih propisanih epidemioloških mjera, a u županiju u suorganizaciji su sudjelovali Uprava za stručnu podršku razvoju poljoprivrede i ribarstva Ministarstva poljoprivrede, grad Đurđevac, gradska turistička zajednica te županijska udruga voćara i proizvođača voćnih prerađevina.